Hrvatski muzeji zajedno, njih 39 u knjizi Avantura u muzejima. Autorice Irena Jukić-Pranjić i Jelena Bračun-Filipović na poseban način donose ono što je za muzeje bitno, razmišljajući ponajprije o svojoj publici, djeci starijoj od 10 godina, njihovim učiteljima i roditeljima. Ova knjiga nije zamjena za posjetu muzeju, nego bi trebala biti poticaj. I onda smo odlučili zapravo napraviti u svakom muzeju nekakav sukus, znači koji ne zamjenjuje posjet, pa smo onda napisali nešto o povijesti i razvoju svakog muzeja. Nismo mogli prikazati od svakog muzeja sve informacije jer bi to onda proizvelo preveliku knjigu, predebelu, prepunu informacijama, tako da je svaki muzej predstavljen najkarakterističnijim izložcima. Knjiga tako otkriva zanimljivosti, primjerice gdje je u Zagrebu otkrivena mamutova kost, koji muzej ima zbirku ispod mora, a u kojem se može spustiti niz tobogan. Poziv je to na avanturu u kojoj će se probuditi duhovi mnogih Indiana Jonesa i otkriti kako muzeji mogu biti mjesta dobre zabave.